Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas ponovno smo zajedno u najnovijem prilogu iz naše Like, iz koje vas najsrdačnije kao i uvijek pozdravljam. I ovaj puta hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Danas vas, dragi moji, cestom D1, koja ide od Plitvičkih jezera prema moru, vodim u Lički gradić Gračac. Moram priznati da je sam ulazak u Gračac poprilično sređen i izgrađen. Zapravo krasi ga puno novoizgrađenih kuća. No većina tih novosagrađenih kuća zatvorene su i u njima niko ne živi. Ono što me uvijek u Gračacu, a i u drugim ličkim mjestima brine, to su prazne ulice bez ljudi. Laganom vožnjom idem prema samom centru Gračaca.
sve je pusto i bez ljudi, stoga sam i nazvao Gračac napuštenim ličkim gradom. I Gračac, kao mnoga lička mjesta, ima sve potrebno za život, ali nema ono najbitnije, a to su radna mjesta. I to je zapravo razlog što su mnogi mladi ljudi iz Gračaca otišli na zapad trbuhom za kruhom. Ne može se reći da Gračac kao gradić nije lijepo uređen, no zabrinjava ova jeziva pustoš.
Umjesto ljudi, tu i tamo kroz Gračac prođe koji automobil ili kamion. I opet se cestom D1 polako iz Gračaca vraćam prema Udbini. I bio je to, dragi moj, polunapušteni lički gradić Gračac, iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili.